Dobar dan. Moje ime je Marina Matić, ja sam predavač iz astronomske navigacije. Nedavno mi se desilo nešto što mi se nikad do tada nije desilo. Imala sam grupu učenika kojima nisam mogla objasniti nebesku sferu i zašto se North i South nalaze lijevo i desno od nas, čak niti uz pomoć mog najdražeg rekvizita naranče. Problem je bio u tome što ja imam jasnu, ispravnu sliku nebeske sfere, dok su učenici imali kontinuirano pogrešnu sliku nebeske sfere i ja nisam mogla shvatiti što je točno u toj njihovoj slici pogrešno. Cijelo vrijeme se ponavljalo North je gore, North je gore, odnosno sjever je gore. Sjever je gore prividno na Merkatovoj karti. Međutim, sjever odista nije gore. Sjever je strana svijeta. I sjever kao strana svijeta se ne može nikako nalaziti gore. Jer jedino što je gore na bilo kojem položaju na planeti Zemlji je nebo, odnosno svemir. Uvijek iznad naše glave ne može biti north, sjever, ne može biti ovdje. Jedino što je iznad naše glave je zenit. Zenit. Odnosno, to je zamišljena točka iznad naše glave koju mi crtamo na nebesku sferu. Gdje je onda odista north? Ja sad stojim u položaju okrenuta prema točki istoka. Kamera je okrenuta prema točki istoka, na tom položaju. Sada, ako je ovo horizont moga oka u krugu oko mene 360, a ja gledam prema točki istoka, točka sjevera je ovdje, na ovamo stranu, dok je točka juga na ovu ovdje stranu, lijevo i desno od mene, north i south. Ako sam okrenuta prema točki istoka, međutim, ako sam okrenuta prema točki zapada, south mi je ovdje, a north mi je ovdje, na ovamo stranu. North i south, ako sam okrenuta licem prema zapadu. Mi uvijek na papiru crtamo sferu tako da je pažač okrenut licem prema naprijed. Crtamo ga licem prema naprijed. Ako gledamo neko nebesko tijelo koje je na azimutu od 0 do 180 stupnjeva, to znači da je opažač okrenut prema točki istoka. To je jedini način na koji opažač može vidjeti neko tijelo, a da mu je na azimutu od 0 do 180. To znači da ako ja vidim nebesko tijelo na azimutu od 120 ili na azimutu od 40, moram biti okrenuta prema točki istoka. I samim time to je ta sfera koju ja moram nacrtati. Nacrtam opažača u središtu sfere i nanosim strane svijeta, north i south, tako da okrenem stranu, east ili west, na onu koji gleda opažač. Stavljam east ovdje. Opažač gleda prema istoku, tako da mi ovdje je north, ovdje mi je south. Ja sada gledam prema istoku, north mi je ovdje, south mi je na onu tamo stranu. Ako ja gledam prema točki zapada, odnosno osmatram nebeska tijela koja su mi na azimutu od 180 pa do 360, a opet na papiru crtam tako da je naličje okrenuto prema papiru opažača, ja moram nacrtati da opažač gleda u točku zapada. I onda, ako mi opažač gleda u točku zapada, north mi je ovdje, a south mi je ovdje. Pogledajte. Ovo je crtež koji crtam. North, east, south, west. Opažač gleda u točku zapada. I to je razlog zašto north i south mijenjaju strane. A iznad naše glave ne može biti sjever, ne može biti niti istok, niti zapad, niti jedna strana svijeta. Iznad naše glave, bilo gdje na planeti Zemlji, nalazi se nebo. Nalazi se svemir. Mi crtamo ovo ovdje, ravninu našeg horizonta. Prividna točka iznad naše glave se naziva zenit. I to je razlog zašto nam nebeska sfera izgleda ovako. Na Merkatovoj karti, točno, north nam je položen ovako. Ali kad gledamo ravninu našeg horizonta, north nam ne može biti gore niti dolje, može nam biti samo negdje u ravnini našeg horizonta, sad ovisno kako gledamo. Ako se okrenemo prema sjeveru, onda nam je sjever ovdje, a lijevo i desno su nam istok i zapad, a na leđima nam je jug. Ako se okrenemo leđima prema sjeveru, onda nam je jug prema pravcu kojem gledamo, istok i zapad su nam ili lijevo ili desno i sjever nam je iza leđa. Nadam se da sam s ovim dokazala da sjever nije gore, niti ne može biti gore. I da sam dokazala razlog zašto na horizontu,
Kad crtamo nebesku sferu, postavljamo sjever, jug, lijevo ili desno, u ovisnosti na koju stranu lice je okrenuto samog opažača. Ukoliko još nešto nejasno, molim da ostavite svoju poruku u komentarima. Ugodan dan!